Lijep pozdrav svima i dobrodošli u novi Geek Jackpot video. Kada govorimo o slot igrama u kasinu, često će jedna igra pronaći svoj put do razgovora, a radi se o igri Book of Ra. Ovaj klasik je jednostavno teško zanemariti jer je svojim značajkama postavio standarde kako bi slot igra trebala izgledati. Iz tog razloga smo odlučili kreirati ovaj video vodič u kojem ćemo reći sve o tome kako igrati Book of Ra. Za početak recimo nešto o onome što vidimo na prvi pogled, a to su simboli u igri i ovi brojevi pored rola. Simboli su različitih vrijednosti, što znači da neki vrijede više, a neki manje. Brojevi sa strane nam daju do znanja koliko dobitnih linija ima ova igra, odnosno na koliko načina igrač može osvojiti dobitak spajanjem istih simbola s lijeve strane prema desnoj. Tih je linija ukupno 9, a simbol koji će igračima biti najprivlačniji na bilo kojoj poziciji sigurno je simbol iz naslova knjiga. Taj simbol u ovoj igri ima dvije uloge, a to su Wild i Scatter. Wild karakteristika znači da će ovaj simbol mijenjati bilo koji drugi, što igraču pomaže ostvariti dobitak u nekoj od linija. Scatter je igračima još privlačnija značajka ovog simbola, a ona kaže da će prilikom osvajanja 3 ova simbola u jednoj vrtnji na bilo kojim pozicijama igrači ostvariti pravo na bonus vrtnje. Bonus vrtnje započinju tako da se jedan simbol nasumično odabere kao proširujući, a to znači da će se prilikom otvaranja u bonus vrtnjama on proširiti na cijelu rolu. Pritom se ti simboli neće morati nalaziti u istoj liniji za dobitak kao što je to slučaj u osnovnim vrtnjama. U ovim besplatnim vrtnjama na vašem ekranu posebni simbol, odnosno proširujući simbol, je simbol dame, a ono što je još jedna izvrsna mogućnost u tim besplatnim vrtnjama je da se one mogu i produžiti ako igrač prilikom istih još jednom dobije 3 simbola knjige. Upravo zato što su besplatne vrtnje tako isplative, one su i primarni cilj igrača ove igre. Ako želite u još više detalja saznati kako se igra Book of Ra, kao i pročitati neke trikove i savjete, posjetite link u opisu videa kako biste pročitali naš detaljni vodič za tu igru. To bi bilo to za ovaj video. Ako želite znati kada smo objavili novi video, pretplatite se besplatno na ovaj kanal. Pozdrav do idućeg videa.